Ne znam. Vama je poslan prijedlog, vi ne prihvaćate kandidata. Koji prijedlog? Što vam smeta kod Milanovića? Gledajte, prvo nikakav dnevni novi tebe nije ništa izvijestio, to je nešto o čemu sam ja obavijestio javnost, tražeći od premijera razrješenje ravnatelja. Nakon što je dnevnik izvijestio o tome? U šestom mjesecu prošle godine. Dakle, zbog čega ste niste ne upali? To morate odraditi kao dio ugovora. To je nešto što vi ne možete izvijestiti, zato što to izvješće ne možete vidjeti. Vidio sam ga sam ja. Ako ste ga vidjeli, ne biste ga maznuli. Nemojte ga izvijestiti, molim vas. Dakle, ništa vi ništa izvijestili, to je nešto što je posljedica, dakle, moje inicijative, da se tamo uvede reda, koja se sudara sa betonskim zidom, bez obrazluka, korupcije, klientelizma, svega onoga što sad ne želim nabrajati pet fraza. Dakle, to je bilo prije puno mjeseci. I inicijativa o kojoj govorite je moja inicijativa, sad nekoliko dana. Jer to ovoj braći ne bi palo na pamet. Da probaju naći rješenje, da služba kako tako funkcionira u platnom pogledu. To je ideja i predlog Dragana Lozančića koja je država i funkcioniranje države vjerojatno i ispred moje političke sudbine, što je svakom mišlju i spoznajam i od mene i angažiran za ovaj posao. On se obratio Tomi Medvedu, bivši vojnik, danas HDZ-ovac, i tražio od njega, predložio jer ne može sam, moraju zajedno, mora se i on suglasiti, to se zove usuglašavanje, gospođo Pezor i Dnevniće nove televizije, i Boga mi ovo je prihvatio. A zašto je to sazvano dogovor sam i u preciznom detaljizaciji što i kako? Da ljudi ne bi ostali bez plaće, da mogu nešto raditi, da neće moći raditi unutarnju funkciju agencije, to su tajne mjere i tako dalje, jer za to je potrebna čelna osoba. Dakle, neću vas ni moliti, niti apelirati da stvari ne izdržavate, to je nebo i zemlja. Raj i pakao. Ok, ja nisam raj. Nešto i pakao. Dakle, koliko mjeseci je prošlo od kad sam se obratio premijeru da mu kažem da ovako dalje ne može, da sustav ne funkcionira, da se agencije u kojoj su neki bivši čelnici završili na odsluženju zatvorske kazne na nepravilnosti u raspolaganju diskrecijskim sredstvima i da se to da danas nalazom ove iste, dakle, uredne vijeće za nacionalnu sigurnost nastavlja, ali u jednoj drugoj razini ljudi mažnjavaju da krše zakon i da se sad već 8 godina ravnatelj, to mi nije uspio suprotstaviti. Ne samo da sam tražio razrješenje koje ne mogu učiniti sam, nego je potreban supotpis premijera i mene, nego sam isto tako tražio da se sjedne, da se razgovara. Uputio sam dopis u 12. mjesecu prošle godine na koji nisam dobio nikakav odgovor. I šta tu, prosim vas lepo, nije jasno. Dakle, ne želi se. Onda je sam kinder, jer ima vojničku čast i odgovornost, zatražio da ga se razriješi. Dakle, ja pišem Plenkoviću o čovjeku koji ima OIB, koji ima svoj DNA, haplogrupu, suprugu, djecu, dakle svoj identitet, svoj doktorat, svoje škole. On traži da ga se razriješi. Plenković ga ne zarezuje za suvišljive. Kupuje vrijeme, laže. I šta se tu može napraviti? Kinder, zato što ima nekakav osjećaj odgovornosti, pretpostavljam, kad se već nije uspio suprotstaviti nepravilnostima u agenciji koju treba ozbiljno uzeti u obzir i ozbiljno je resetirati, nastavlja dolaziti na posao. To je dalje ravnatelj. Dakle, on je sa svoje strane, ajmo tako reći, napravio sve ono što bih ja od jednog časnika očekivao. Dalje nije imao. Šta radi ekipica? Prepotarja da mi baci ime nekog generala kojeg sam nekoliko mjeseci prije toga ja ne dao prilog, kao što ne bih se Plenković kaže, nego imenovao kao vrhovni zapovjednik na jedno mjesto u glavnom stožeru. Da bi onda ta ista bratija HDZ-ova tri mjeseca kasnije probala preseliti u VSOA-u tako da mu cijenio preko medija. Šta nije jasno? Ja bih to trebao pristati. Ti ljudi trebaju odgovarati za kršenje ustava. I to rade sustavno cijelo vrijeme. Pokušaju ograničavanja predsjedničkih ovlasti, ne mojih, nego ustavnih ovlasti, kod imenovanja predsjednika Vrhovnog suda, gdje god mogu nešto ukraditi. Gdje god. Kad otvore oči, drugo ime to na pameti. Kod glasanja u Hrvatskom saboru, zašto je ludi šeširdžija, Zoran, Grlić, Radman, Tonja Lipis, Alise, zemlji, čudesa, hacker, optužio saborske zastupnike da rade za Rusiju. To je čovjek rekao nekada na televiziji.
Zato što je Plenković silovao Ustav i u suradnju Pupovca još nekoliko njih išao rušiti vrlo, vrlo precizne i svakome jasne procedure koje Hrvatski Ustav propisuje za neke stvari, a zaključno je za ovu stvar i za proceduru imenovanja usuglašavanja predsjednika i premijera. Naveo sam vam sve primjere u zadnjih 10 godina u kojima sam osobno sudjelovao s kolegom Grabar Kitarović, s kojom nije bilo nikakvih poteškoća, jer je valjda ona i njezini savjetnici i svi zajedno shvatila da je to tako naprosto mora biti. Pa ako ti se ne sviđa kandidat, ti reci imam Mariju ili Petra, ne odgovara mi Ivica. Ona ga je prihvatila, ali ne preko medija. Ne seljački na silu, kao što to rade. Inače, o imenima uopće neću govoriti. Dakle, onaj ko se sam dopusti iskoristiti ovakvu travesti i kandidat ne može biti. Ono što je interesantno, da iz večerašnjih riječi Plenkovićevog ministra, kućnog ministra, gdje govori o nekom, on govori o stanju u VSOA-i, mada ovo izvješće izvanredno nije dobio. On nije njegov korisnik, predao mu ga Plenković. On govori i o kandidatu koji navodno je prava osoba da to riješi, odakle ta osoba može znati koji su problemi u VSOA-i, on je u ovom slučaju samo običan vojnik. Ako mu to netko protuzakonito i kriminalno nije dobro voditi. Dakle, to se radi i o intelektualnoj insuficijenciji kod nekih ljudi koji naprosto nisu kognitivno stanje da je to posao. Plenković je, međutim, manipuliran. Ko će voditi obavještajnu agenciju za tjedan dana? Vodit će on onako i onaj koga dogovore na sastanku koji sam inicirao ja. Zašto mislite da će na tom sastanku biti dogovore? Dakle, na tom sastanku će se u okviru svojih oblasti koje su ograničene, ali ipak postoje, koordinacija dogovoriti da sustav ne ugrozimo do kraja, kad je već Plenković pokušao da uništi. Čija je to ideja? Moja. Kome to može pasti na pamet? Mojim suradnicima. Može li to pasti na pamet Banetu i Plenkoviću? Ne može. Jer to je nebitno pitanje HDZ-a. Ministar kaže jučer da vi...